Danas sam u Koprivničko-križevačkoj županiji posjetio dvije tvornice. Jedna je koja radi komunalna vozila, radi se Rasko. Inače oba dvije tvornice su kraj Đurđevca, u općini Kalinovac Rasko. I vidio sam tvornicu koja proizvodi jedan dosta sofisticiran proizvod i prodaje 90% u izvoz. Znači, postoji mogućnost da razvijate svoj domaći proizvod, elektroniku, upravljačke ploče i da napravite vrlo kompleksan, skup proizvod do 100.000 eura i da od toga 70-75% bude vezano isključivo za hrvatsku privredu. Znači, vidi se da možemo napraviti visoku dodanu vrijednost na proizvodu, da možemo biti konkurentni i da možemo kada se natječemo i sa razvijenim ekonomijama imati vrlo kompleksan i zahtjevan proizvod, a na kraju krajeva biti uspješniji, produktivniji i jeftiniji sa cijenom nego što su oni. Veličina ulaganja još uvijek nije točno definirana, međutim ona će iznositi negdje između 8 i 12 milijuna eura, a svakako imamo namjeru se prijaviti za dobivanje sredstava iz fondova Europske unije, budući da naravno logično je da mi kao srednji poduzetnik imamo na to pravo i logično je to pravo iskoristiti, naravno. Tvrtka Laserbergers Knauf otvorit će novi proizvodni pogon u Dalmaciji sa 20 do 30 radnih mjesta, jer tržište energetske učinkovitosti raste i potreba za njihovom sirovinom je svakim danom sve veća i drago mi da će se takve sirovine sve više proizvoditi u Hrvatskoj, odnosno nećemo imati potrebu za uvozom iz nekih drugih zemalja. Ja sam Željko Pecak i direktor sam tvrtke Laserbergers Knauf, tvrtka koja proizvodi žbuke i praškaste materijale ovdje tu u Đurđevcu. Tvrtka Laserbergers Knauf koja zapošljava trenutno 30 zaposlenih i tekako puno znači za tih 30 familija. Mi upravo preko ove energetske učinkovitosti očekivamo nekakve napretke i zbog toga u sljedećem periodu planiramo izgradnju tvornice negdje u Dalmaciji. Ta investicija bi krenula već možda krajem sljedeće godine ili možda sredinom sljedeće godine. To znači novo zaposlenih 25 do 30 ljudi, a iznos investicije bi bio negdje oko 10 milijuna eura.